ali izgubila sam samopouzdanje, alo bre. Ja sam, evo zna Jovana, Jovana, molim te reci kako sam ja devojka napolj. To je bre, ne služati. Najsigurnija osoba na svijetu, najbolja, najljepša, najzgodnija. Ja sam bre, alo. Ona jeba živu silu. Bukvalno. Mene ne zanima ništa, evo ona može da kaže, ona je me videla napolju. Ja sam osoba koju ne može da dotakne ništa, vesela, pozitivna. Tebe je posljednji mjesec. Sigurno. Meni sad počinje ono što je tebi pre mjesec dana počelo. Tebe je to. Da, sluš, kako su to? Ali drugačije se... A tebi se drugačije, to tako je Sanja. Sanja je u goroj situaciji nego ja. I gore se osjeća, ali brate, na njoj ne vidiš to što vidiš na mene. Ja sam u sebi od ovdje svoj reki. Izgubila sam samopouzdanje, alo bre. Pa zato što je to tako ovdje, to nerealno je sve. Ne znam, pokušujem se sad